Gospodine Lučiću, evo u ovom trenutku ste promijenili na neki način izvršenje budžeta za 2020. godinu kroz situaciju oko plaća javnih službenika. Izvolite. Dakle, na prijedlog Direkcije za financije Brčkog Distra Vlada Brčkog Distra je razmatrala odluku u visini osnovice za obračun plaća zaposlenih u organima uprave, institucijama Brčkog Distra zaposlenih u policiji i koristima proračunskih sredstava u Skupštini Brčkog Distra Bosne i Hercegovine, izbornoj komisiji i Uredu za reviziju Brčkog distrikta, a zajedno sa tim na prijedlog predsjedavajućeg predsjednika Skupštine, dakle, gospodina Kadića, razmatrali smo i visinu osnovice za obračun plaća u pravosuđu, osim onih pravosudnih funkcija kojima plaće određuje Visoko sudsko tužilačko vijeće. Šta to znači? Znači da smo plaće za ovu fiskalnu godinu u nacrtu proračuna koji će Skupština danas razmatrati i usvojiti, izvršila obračun plaća za sve ove korisnike pobrojane po istoj osnovici koja je vrijedila za period od 1.7. do 31.3. prošle godine, a ista iznosi 654,20 maraka. Šta to u biti znači? Na ovaj način smo dakle uštedjeli na trošku plaća 2.452.876,74 marke, odnosno znači da nema povećanja plaća u organima uprave i svim ovim institucijama koje se nabrojio, a nema za sada ni smanjenja. Šta će se desiti posle usvojenog proračuna, to je odluku će donijeti vlast. Praktično, gospodine Lučiću, ovo znači da 2,5 miliona maraka se daje na raspolaganje Skupštini na novo. Ušlo je u ravnotežu prihoda i rashoda u predloženom nacrtu proračuna. Hvala puno. Pa nemojte mi čakati. Mislim, mogu ja, ali ne znam to napak. Pa koliko je bilo prošlogodišnje budžeta? Pa ne znam to napak. Da sad lupam tu, mislim, morate. Dobro, hvala puno. Hvala.